kad bismo bali ovdje u Kolito Blato, pa vrijeme da probam. I u svakom slučaju da vidimo što će mi ovo blato izliječiti. Mislim da će mi izliječiti ego. Jer kad se uvališ ovako nešto smrdljivo, ono koje mi riši na drek, sigurno ego si liječiš. Jeste imali nekada osjećaj da vam je koža preuska? Nisam ni ja, ali sad znam kako to izgleda kad je koža preuska. Ovo sve zateže. Ja da čekam da se osuši i da se umočim u more i skinem to sa sebe. I jasno da uživam blagodati ozdravljenja koje ću doživjeti u ovom zdravom blatu. Da, sad je puno bolje ipak. Evo, imamo ranjenika ovdje. Ja, mogu, samo je koljeno počeo bosa, pa znam ne snimat više. Dobro, ajde. Dakle, Inga, objasni kako si preživjela. A da nemoj, samo mi nije smiješno jebote. Nema me smrdati. Raže. Jako mi je smiješno, zubi se. Ajde, Lina, bok! Podijeli na svoje iskustvo. Ja ću stvarno baciti mobitel u more, prestane. Rina, bok! Rina! Pa koji ti je vrag? Ivan, ideš molite za Rinom, piša tamo. Jesu ove posljednje video snimci. Ivan, molite, prestani! Hvala. Stavno mi da je. A ne? Igramo se. Gdje smo mi sada, Irina? Znači zeka još. Gdje smo mi sada? Znači jesmo u šumi među zekanima. Znači zeka. Zeku trebaš naći zekana. Da, mi smo ovdje u divljini, među zekanima i divljim životinjama i sjedimo na podu kao Indijanci. Kao Indijanci sjedimo na podu. Evo ga, u indijanskom sjedu. To je žirafa. To je žirafa. Pici ima tu. To je pica. Wow. Je žirafa opasna? Ti hraniš žirafu? Ne. Nije opasna. Nije opasna žirafa. Žirafa je popapala. Popapala žirafa. Idemo doma u Zagreb. Evo nas na autocesti. Stali smo na odmorištu kod Josipdola. Malo
skratiti vožnju i popiti kavu. I Zagreb, gotove su plaže. A ne vozim brzo, pošto imamo gore dva bicikla i surf dasku, pa onda vozim 100 na sat. Nije puno, ali ovako ide. Imamo još sat vremena, malo više do Zagreba. Evo ga, bicikli su na autu, surf daska je ovdje, ali bez jarbola jedra koje još nisam kupio, ali kupit ću valjda u Zagrebu, pa ću surfat na Erunu još ove godine. Evo, odmorište ovdje tu. Malo smo sjeli na kavu i ja uvijek napravim istezanje. Makar jako je dobro imati automobil koji ima automatsko držanje brzine. Ne trebaš pritiskati pedalu gasa, nego samo lijepo visoka su sjedala, lijepo sjednem i auto sam vozi. Ma šta je, Irina, zašto plaćeš? Amo parkić. Amo parkić, makar ostala samo jedna sprava tamo samo. To je pijenje kave kada imaš klince. Klinci okolo švrljaju, netko mora se njima baviti, a netko pije tamo kavu. Papira ti nam iz auta? Dobro, istina, ovo je muško bavljanje klincima kada klinci skupljaju čikove po parkiralištu. Okej, okay. To mame ne bi odobrile, ne ti dale. Teo, ti skupljaš čikove okolo po parkingu. Što to radiš? Čikove skupljaš. Opuške od cigareta. Evo, dobiješ papir, samo ključe kod mame, može? Ma ko je dobio sladoled? Jer neko je sad sretan. Evo, isto me dva bicikla gore, samo mi fali surf. A ovo je naš, dva bicikla i surf, ali još... Zašto Mateo plaćeš? Zato što mu je dosadno! Pa evo, došli smo. Mateo, došli smo u Zagreb. Možeš prestati plaćati. Da, uvjerljivo, jel? Sad možeš prestati plakati. Poslušaj me. Stvarno, poslušam. Mama, jeste u šetnji sa vašom bebom? Da. Jer vam pada kiša, pa ste stavili kišobran.